Sjaj mjeseče, sunčevati sjaja, de mi stani oku na vidiku, da ja vidim kroz demir li penđer, kraj đerđefa svoju dilberdiku. Promijenila mlada otkako je mene ostavila? Je li još te svježa ko ružica, kao što je lanjskog ljeta bila? Ili je prije bila? Da znade da mi je sad draga i još draža već je prije bila. Bih htjela pa me razumjela, uz druge bih žice zapjevao, a ovako jaditi se moram, jer sam sreći